Župa u Golubincima ove godine obeležava svoj veliki jubilej, 250 godina postojanja. Rimokatolička crkva Svetog Jurija Mučenika u ovom mestu sagrađena je 1884. godine, međutim katolička župa datira još iz 1771. kada je bogosluženje vršeno u Maloj kapeli. Golubince je hrvatski narod počeo naseljavati sredinom 18. veka, a ovo selo danas broji oko 500 vernika, odnosno oko 160 porodica. Crkva je većinom uređivana jednim dijelom na inicijativu nekadašnjeg đakovačkog biskupa i mecene, biskupa Josipa Jurija Strossmayera. Sam glavni oltar je njegova ideja. Dakle, njegov izgled, sama oltarna slika na kojoj je lik Svetoga Jurija i iznad slika pohoda Blažene Djevice Marije, kao i kipovi Ćirila i Metoda, su iz današnje Đakovačke župne crkve Svih svetih. Hrvatsko kulturno-prosvjetno društvo Tomislav 2002. godine svoj dom i mir nalazi upravo u dvorištu crkve Svetog Jurija. Ivan Radoš, sekretar udruženja, ističe da je do 90. godina bilo čak oko 1800 katolika u Golubincima. Mi smo uvijek aktivni oko proslave jubileja, organizovanja i učestvovanja oko Božića, Uskrsa. Naš zaštitnik svetac, Sveti Jura, je krajem 4. mjeseca uvek tu isto pravio neke programe. Povodom jubileja održana je Akademija istorijskog karaktera o nastanku i rastu župe Golubinci, na kojoj je govorio prečasni Marko Kljajić. On je u ovom sremskom selu proveo 5 godina kao župnik i na osnovu tog iskustva 1994. godine izdaje knjigu Golubinci kroz povijest. Do danas je 42 župnika upravljalo Golubinačkom župom. Među njima sigurno možda je najznakovitiji i najupečatljiviji dr. Josip Paus, župnik, graditelj ove današnje crkve. Ali svaki su na svoj način doprinijeli rastu duhovnom ove vjerničke zajednice katolika u srijemskom selu. U subotu 15. oktobra sa početkom u 11 časova u crkvi Svetog Jurija služit će se sveta misa koju će predvoditi biskup sremski monsignor Đura Gašparović i pomoćni biskup đakovačko-osječki monsignor Ivan Ćurić.